Bavite se podučavanjem, vodite plesnu školu, tečaj ili školu stranih jezika. Bez obzira koju od djelatnosti nudite, pronađite nove klijente oglašavanjem na Googleu uz Hrvatski Telekom. Google AdWords pokazao se u biti vrlo koristan za ovaj oblik poslovanja, gdje imamo puno programa, gdje je stalno potrebno nešto mijenjati. Oglašavanje preko Googlea u Hrvatskom Telekomu donosi brojne pogodnosti. Mi brinemo o svemu, od izrade oglasa do vođenja kampanje. Ciljano vas oglašavamo, upravo onda i tamo gdje potencijalni klijenti traže vašu uslugu ili proizvod. Sa velikim brojem programa i sa velikim opsegom posla postalo je vrlo teško održavati cijeli oblik oglašavanja. Zato smo odnedavna uzeli istu uslugu od Hrvatskog Telekoma. Oglasite svoj posao preko Hrvatskog Telekoma na Google tražilici i kontaktirajte nas na telefon 0800 9090 ili na e-mail adresu edwards.podrška@t.ht.hr. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno.